Netko mora za to odgovarati. Za prste na dnevnom. Netko mora za to odgovarati. Za prste na dnevnom. Onu misao kad bih sve uzeo izjave i ponašanje jednog i drugoga, ove Milanovićevi su mi bliskije. Emotivnije, ali... I rekoh vam, u onoga što je on ispričao i o ratu. On bio premijer i rekao je da mu je Hrvatska slučajna država. On je prvi rekao da mu je, da je bio građanski rat. Najveći grijeh je u Hrvatskoj reći da je bio građanski rat u Hrvatskoj. Ja ne mogu da dođem tamo zato što kažem, pa to je bio čisti građanski rat sa primjesama vjerskog rata. To je Milanović kao predsjednik vlade Hrvatske govorio i ono o slučajnoj državi i tako dalje. Dakle, znajući šta je radio u ratu, gdje je bio, znajući taj njegov put o kom smo počeli pričati, kako je došao, šta govori danas, koga je okupio oko sebe bio, jeli, i ko još su mu najbliži saradnici, ja bih uvijek rađe s njim sarađivao nego ovim drugima. Nego sa... Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, pravaši, još nisam dobio odgovor da li od Zorana Milanovića, da li troši kokain ili ne troši, ali evo ga, nastavljam sa, vidli ste na samom početku Savu Štrbca koji priča o Zoranu Milanoviću, Srbi sad slave Zorana Milanovića kao da je njihov predsjednik Srbije, a ne predsjednik Hrvatske. I kaže Savo Štrbac, pa Zoran Milanović je rekao da je u Hrvatskoj bio čisti građanski rat. Ja to ne mogu reći, on kao predsjednik vlade je to govorio, kaže Savo Štrbac. Pa znate, to što je rekao Milanović, to je gat, to je veleizdajnik, nije bilo građanskog rata, to je bio je obrambeni domovinski rat. A Srbi su s tenkovima, koliko se sjećamo, dolazili u Hrvatsku ubijati. Ali Zoran Milanović to vjerovatno ne zna, jer je on pobjegao iz Hrvatske kad smo mi, dragovoljci, branili Hrvatsku. I onda Savo Štrbac kaže, to ste vidjeli na samom početku, i Zoran Milanović je rekao, Hrvatska je slučajna država. Slučajna država. I takav čovjek može biti danas predsjednik Hrvatske države. Takvom čovjeku ste vi dali svoje povjerenje. I to dosta puno koji kažu da su domoljubi. Ali to su sve lažni domoljubi. I sada Savo Štrbac kaže, Milanovićeve izjave su mu jako bliske, simpatične. I da mu se Milanović jako sviđa. A taj Savo Štrbac protiv Hrvatske države. Borio se protiv Hrvatske države 90. godina. Stvarao veliku Srbiju. Kad oni četnici koji su napadali Hrvatsku, koji su ubijali po Hrvatskoj, hvale Zorana Milanovića. Hrvati, da li vam je jasno tko je Zoran Milanović? Je li vam to jasno? A vi mu plješćete. On napusti komemoraciju zato što vidi Hosovce i nose Barja Hosa i piše za dom spremni. Ne! Vi mu plješćete! Bravo Zorane! Podrška Zorane! Ma idite mi, znate gdje. Niste vi domoljubi. A koga podržava? Podržava ga Domovinski pokret, podržavaju ga suverenisti, podržava ga Karolina Vidović Krišto, podržava ga Škoro, podržava ga stranka Možemo i SDP. Bravo! A znate zašto ga podržavaju? I to što on govori. Pa zato što su i oni na istoj strani. I oni se financiraju od onih koji financiraju Zorana Milanovića. Kakav Domovinski pokret? Pa to vam je srpsko-ruski Domovinski pokret. Srpsko-ruski. Iza toga stoje srpsko-ruski kapital i njihove tajne službe. Kako vam to nije jasno? Ali padate na Penave, padate na Mlinariće, a Mlinarić nikad nije bio desno. Uvijek je glasao za SDP.
i njegova supraga bila Fredu Matiću tajnica u SDP-ovoj vladi. Nije nikada Mlinarić Čipo došao i stao uz branitelje. Uvijek je bio sa strane, do Škore Domovinskog pokreta. I vi mislite, ako je on branitelj, on je domoljub, on je desničar. Nije domoljub ni desničar, on je ljevičar. I tako vas varaju, jer oni dobe medije, oni dobe prostora u Saboru, oni su saborski zastupnici, a vi vjerujete medijima. A ne vjerujete Draženu Kelemincu koja stalno pokušava da shvatite tko su oni, da shvatite te njihove izjave, da shvatite kako oni igraju, kako vas varaju, kako vas vrše prevare nad vama i koji nisu za Hrvatsku. Jer oni koji podržavaju Milanovića, ti su zajedno u istom košu protiv Hrvatske države. Mogu se svi ruke dati sa Šešeljom i Putinom i Vučićem. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, praši, Hrvatska nije slobodno, slobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode, Bog i Hrvati za dom spremni, Hrvatsku ćemo vratiti narodu zajedno s Isusom Kristom. Tko mora za to odgovarati? Za prste na dne. Tko mora za to odgovarati? Za prste na dne.